To je direktan utjecaj proizvođača, znači na kvalitetu pšenice, tu sve kreće od sorti, znači pšenice gdje smo mi isto u zadnjih godina svoj sortiment uveli na tržište koji daje znači znatno kvalitetnije parametre u mlinarstvu nego starije sorte pšenica koje su se prije vrtile na tržištu, koje su jednostavno bile niže kvalitete, nove generacije sorti koje jednostavno su bolje za mlinarstvo. Ne? Da. I tu se napredovalo baš onako, mislim da se ozbiljno napredovalo u tom dijelu. Da. Znači, osim kad otkupljujete sirovinu, vi svojim kooperantima nudite i sjemenske materijale, ne? Da, kompletno. Ja mislim da trenutno nema nešto da oni trebaju, da tu ne mogu kod vas. Znači, od strojeva, od gnojiva, sjemena, zaštite, priprema i ovako, tako da mislim da kompletno sve zapravo možemo pokriti. Pokrivamo sve potrebno, znači osim jasno gorivo, to da, pa dobro, naš posao to ne radimo, ne. No. Tako da tu smo kompletno njima isto u tom dijelu, trudimo se postići što bolje cijene u tome isto i naći varijante i u ovim vremenima kad je bilo dosta znači, problema sa nabavkom gnojiva, mi smo konstantno imali robu, nismo u nijednom momentu bili znači bez roba, uvijek smo robe imali da osiguramo količine i razne formulacije i sve, tako da je to cjelogodišnji posao i suradnja. Nakon žetve i kak je sad, kak je ta cijena pala? Pa znači kukuruz smo u žetvi imali na nivou nekakvih 300 eura, tako? Oko 300 eura. Da, oko 300 eura bio kukuruz u samoj žetvi, govorimo o suhom kukuruzu, ne? Znači na nekakvih 14% vlage, dok je to danas realno 200 eura. Danas je to realno 200 eura, imamo pad znači cijene od 100-tinjak eura. Da, to je vrlo značajni pad. Na pšenici imamo znatno veći pad. Pšenica je u nekom svom vrhuncu bila koliko, 350, tako, tu negdje. 350, tako. Dobro se to visi o klasama. Da, pšenica. Dobro, jako je prosjek. Po kvalitetama rangirana nije kao kukuruz, ne? 7, 5, 3, pa da, to negdje 260, da, oko 350 eura recimo se kretala, dok je to sad danas stari rod pšenice vredi negdje 190 eura. Mislim, neće to biti neki veliki problem, to će biti samo stvar cijena. Naša proizvodnja je globalno cijele Hrvatske jako malo u odnosu na ove velike zemlje. Ne? Mi smo tu 10-15 puta manji u prosjeku od drugih zemalja, tako da jedna Mađarska proizvodi 5-6 puta više robe od nas, a sa Ukrajinom se ne možemo uspoređivati. To je smiješno. Srbija proizvodi puno više robe od Hrvatske, bilo koju robu da dotaknemo, u svakom segmentu su veći u količinama, ne? Da, mi smo tu u okruženju najmanji, ne? Najmanji smo, možemo s Slovenijom se usporediti, oni su manji od nas, ne? Tako da se uvijek tržište, da, za našu robu će se tržište uvijek naći, samo je stvar cijene, ne? Znači, ne pređuje se da se ne bi imao kamp s žitom niti s pšenicom, ali... Dobro, to je više zbog smještaja našega, jednostavno smo i bliže tržištu, tako da zbog toga smo i uvijek u dobrom položaju i nije takva ogromna količina ako se usporedimo sa Ukrajinom, sa drugim zemljama, onda je to... I realno, znači, naši proizvođači znači, uvijek dobiju veću cijenu, znači oni su Alpari i Mađarima, Srbi znači uvijek imaju nižu cijenu od nas. Zbog logistike, znači transport nije isti iz Srbije, nije isti iz Hrvatske. Jasno da smo mi geografski bliže i da je taj transport za neku XY da cijenu jeftinije, ne jednostavno. Niži transport i s time automatski cijena robe može biti veća. Znatno poskupilo, u zadnjih godinu dana imalo velike turbulencije od rasta pa do sad do naglog pada, opet nazad, znači tu je veliki utjecaj energenta, plina koji je glavni znači pokretač cijene na gnojivu. I sad je tu bilo jasno nekih tih špekulacija gdje su ljudi kalkulirali, kupili gnojivo u jesen po najvećim cijenama, žitarice nisu prodali kad su bile najskuplje i jasno da će sad imaju pad cijena žitarica i pad cijena gnojiva, znači njihova roba vrijedi manje nego što je vrijedila u jesen, a kupili su gnojivo na vrhu cijene. Ne? Jasno da će tom znači, dijelu proizvođača biti veliki problem, ali
ostatku koji su kupili gnojivo sad netom prije sjetve, to su znatno niže cijene gnojiva bile, tako da mislim da se mogu još uvijek uklopiti u tu cijelu priču, ali ok. Da, ako se uzme recimo 2 godine u prosjek, nekakav onda dođemo opet na isto. Prošle godine je bila ekstremno niska cijena gnojiva, a ekstremno visoka cijena konačnog proizvoda, ove godine se to možda na neki način iznivelira i znači. To je, ako uzmemo striktno ovu godinu, da, sigurno nije sjajna situacija, ali ako uzmemo neki prosjek, onda mislim da je to nije dobar pokazatelj, da je ova godina će biti vjerovatno malo lošija, ali mora se uzeti nekakav prosjek, ne može se... izoliramo jednu godinu. Izolirati jednu godinu ili čak ne jednu godinu, nego 6 mjeseci. Poljoprivredi je 5 godina po meni minimalna nekakva opcija, jer u tih 5 godina uvijek imate jednu godinu koja bude vremenski loša i ne bude odgovarala proizvodnji i tu znači ne možemo uzimati referentnu jednu, nego barem 5 godina. Ne?